Dobro večer svima, nadam se da me ok čujete i dobrodošli u ciklus webinara ABC i Twinning. Evo vidim da ste se skupili u velikom broju i jako mi je drago da vidim i sudionike koji nisu prije sudjelovali na našim webinarima, znači vidim neka nova imena. I super je zapravo i to da ste se sada priključili, zato što ideja ovog ciklusa webinara krenuti iz početka. Znači, na današnjem webinaru objašnjavamo što je to e-twinning, koje su prednosti od uključivanja na portal, kako pronaći partnere putem e-twinninga itd. Čeka nas dosta zanimljivog sadržaja, a veliko mi je zadovoljstvo predstaviti danas i našu gošću koja će nam se priključiti malo kasnije, zapravo je već čini mi se priključena, ali glasovno u drugom dijelu webinara, gospođa Josipa Blagus iz osnovne škole Bukovac koja će nam pričati malo o svom iskustvu na e-twinningu. Ispričavam se zbog par minuta zakašnjenja, imali smo malo tehničkih poteškoća, a isto tako bih htjela upozoriti vas koji prvi puta sudjelujete da ću vas tijekom webinara, ako se slučajno uključite glasom, isključiti čisto zbog toga da ne dođe do zvučnog kaosa. Ima nas dosta, tako da u principu sva vaša pitanja tijekom webinara možete postavljati u chat. Vidite vjerojatno opciju u gornjem desnom uglu ekrana, chat, dakle možete kliknuti na to i zatim vam se otvara prozor za pitanja. Sva eventualna pitanja odgovorit ćemo na kraju webinara. Eto, ja ću sada s vama šerati svoj desktop, predstaviti vam se i obaviti sve to protokolarno. Imali smo poteškoća, prezentacija se zapravo ne učitava iz nekog razloga u sam prostor webinara, tako da evo ja ću s vama sada podijeliti svoj desktop. Tako da nažalost neću vidjeti onda vaša pitanja tijekom webinara, nego samo svoj ekran. Ali ćemo se na njih osvrnuti kasnije, bez brige. Evo, ja se nadam, sada svi biste trebali ovo vidjeti. Dakle, naslov vidimo, super, gospođa Kristek, dobro, hvala puno na informaciji. Dakle, naslov prvog webinara u ovom ciklusu je mogućnosti portala e-twinning u nastavi. Kao što sam rekla, krećemo iz samog starta, znači sve ćemo od početka objasniti. Ja sam Teja Režek iz Nacionalne službe za podršku e-twinningu koja djeluje u sklopu Agencije za mobilnost i programe Europske unije. A dakle, još jednom predstavljam i našu gošću Josipu Blagus iz osnovne škole Bukovac koja će nam se priključiti u drugoj polovici webinara. Pa krenimo. Dakle, početni slajd je vezan za definiciju, znači samu definiciju e-twinninga. O čemu se radi, kada je pokrenut i tako dalje. E-twinning je online portal. Vjerojatno ste s tim već upoznati. Dakle, njegova adresa je www.etwinning.net i radi se online platformi za suradnju odgojno-obrazovnih institucija. E-twinning je pokrenula Europska komisija 2005. godine i u početku nije bio plan ga toliko proširiti, a kamoli spojiti sa nekim drugim programima koji su vezani za obrazovanje. U početku se radilo zapravo o eksperimentu. Da se vidi kako će škole i djelatnici škola prihvatiti ideju online suradnje, znači zajedničke provedbe međunarodnih projekata u nastavi. E-twinning je postajao sve popularniji, pa je tako od 2007. bio sastavni dio programa za cjeloživotno učenje, to je podprograma Comenius, vjerojatno dosta vas zna, neki od vas su i sudjelovali, a od 2014. znači od prošle godine je njegova uloga još važnija u sklopu programa Erasmus+, razjasnit ćemo poslije radi čega. E-twinning je otvoren dakle za vrtiće i škole, to je za njihove djelatnike. Uvijek naglašavamo da je e-twinning sigurno okruženje za vas i vaše učenike zbog toga što je zapravo skoro nemoguće da se netko registrira na e-twinning ko nije djelatnik škola ili vrtića.
Ako se uspije registrirati, onda nacionalne službe u svim zemljama tijekom redovne kontrole članova to otkriju, pa onda blokiraju račune onih koji nisu djelatnici škola. Zašto tolika strogost? Pa zbog toga što su i učenici uključeni u te online projekte. Jednostavno je jako važno onda paziti na privatnost sadržaja, objavljuju se i fotografije učenika itd., pa je radi toga to posebno važno. Uloga e-twinninga je u tome da se radi o besplatnoj platformi, znači besplatnoj za krajnje korisnike, za provedbu virtualnih projekata. Također u sklopu e-twinninga možete komunicirati i dijeliti sadržaj sa drugim korisnicima, vidjet ćemo na koji način, a putem e-twinninga možete iskoristiti različite mogućnosti stručnog usavršavanja. E-twinning u Hrvatskoj je sve popularniji, trenutno broji više od 1100 škola, znači to je oko 60% škola u Republici Hrvatskoj, što je velik uspjeh, više od 3300 učitelja, nastavnika, djelatnika vrtića i više od 1200 projekata je ili trenutno u tijeku ili je zatvoreno. Znači od početka e-twinninga u Hrvatskoj imali smo više od 1200 pokrenutih projekata od strane hrvatskih korisnika. Pa da ne teoretiziramo previše, idemo vidjeti primjer jednog e-twinning projekta. Odabrala sam, ima ih dosta, znači od hrvatskih osnivača koje vrijedi spomenuti i pohvaliti, međutim evo odlučila sam se za arhitekturu mog mjesta ili Architecture in my city. Osnivač je, vidite, Lidija Kralj, naša e-twinning ambasadorica iz osnovne škole Veliki Bukovec, koja predaje dakle matematiku i informatiku i odabrala je ovaj projekt kako bi učenike potakla da matematičke zadatke ili matematičku problematiku vide u svom svakodnevnom životu, znači u svome mjestu. Evo, pardon, imamo tu malo tehničkih poteškoća. Gospođa Blagus, koja nam se treba kasnije priključiti, ne čuje baš najbolje, tj. Ne čuje ništa koliko sam shvatila. Znači vi ako imate problema sa zvukom, probajte na početnoj stranici sastanka, vam treba biti uključeno Connect to Audio. To bi trebalo po defaultu biti uključeno, međutim nekad se zna isključiti slučajno, pa pokušajte to. Evo ja ću pratiti dalje vaše komentare u chatu. Vraćamo se dakle na projekt. Cilj, kao što sam rekla, ovog projekta je da popularizira matematiku, da učenici vide zapravo zašto oni uče matematiku, zašto oni moraju štrebati sve to silne zadatke i formule, da im jednostavno približi matematiku u svakodnevnom životu. Pa su tako u projektu aktivnosti bile opisati arhitekturu grada, to je mjesta partnera u projektu, a to su Francuzi, Slovenci i znači učenici osnovne škole Veliki Bukovec, da opišu dakle sve oko sebe matematičkim terminima. Tako da vidite ovdje jednu fotografiju, to je crtež učenika, znači desno na zaslonu, kako je to izgledalo, a dodana vrijednost e-twinninga je zapravo u tome što su učenici putem tih matematičkih projekcija, crteža, ajmo reći, također i upoznavali arhitekturu svojih mjesta. Upoznavali su kako izgledaju njihove škole, kako izgledaju njihove zgrade ili kuće, mjesto gdje se najčešće okupljaju. Znači sve je to poprimilo jedan svakodnevni štih, možemo reći, i učenici su na taj način postali puno zainteresiraniji za matematiku. Također nije za zanemariti to što u većini e-twinning projekata, s obzirom da su međunarodni, učenici komuniciraju na stranom jeziku. Tako da u ovom slučaju to je bila jedinstvena prilika da matematičke pojmove objašnjavaju na engleskom i to im je sigurno pomoglo u jačanju njihovih komunikacijskih vještina. Ovo je primjer jednog, ajmo reći, razrađenijeg e-twinning projekta, a također sam izdvojila jednostavniju ideju. Znači vi na e-twinningu možete provesti koju god aktivnost želite ili
koju god aktivnosti inače radite s učenicima. Znači, to ne mora biti ništa posebno da bi bilo dovoljno vrijedno za e-twinning. Znači, svaka aktivnost je u svakom slučaju prikladna za e-twinning i može se provesti sa školama u inozemstvu. U ovom slučaju radi se o jednom predškolskom projektu, mislim da su uključeni i učenici ranih razreda osnovne škole, znači manjeg uzrasta u svakom slučaju, a naziva se Little Twinnies Adventures. Aktivnosti su te da učenici pišu blog o avanturama crtanog lika Twini, vidite ga na fotografiji, a Twini posjećuje škole i vrtiće koji su uključeni u projekt. Učenici ga provode kroz svoje običajne aktivnosti, priredbe, izlete, nogometne utakmice, satove, znači samu nastavu, slikaju se s njim i te slike objavljuju na blogu. Zapravo je taj Twini samo pomagalo kako bi učenici otkrili kako vrijeme provode njihovi vršnjaci u inozemstvu. Vidimo kako to izgleda na samom e-twinningu, znači sam opis projekta. Već prepoznajete ovaj obrazac, znači svi e-twinning projekti imaju ovaj opis sa ciljevima, jezicima koji se koriste itd. I još jednom vidite fotografiju Twinija. Puno ima sličnih projekata, dakle da određen lik posjećuje škole, znači to je jedan od jednostavnijih koncepata, a jako učinkovit jer učenici po našim povratnim informacijama su oduševljeni sa takvim aktivnostima. Znači i one aktivnosti koje smatraju nekom rutinom, dosadom itd. postaju znači samom tom međunarodnom suradnjom i razmjenom između vršnjaka puno zanimljiviji. Pa evo sad nastavljamo naravno zašto uopće e-twinning, o tome pričamo od početka. Pa evo ovdje smo izdvojili par segmenata koji se svakako ističu. Prvi segment je zadovoljstvo učenja novih vještina u poticajnom okruženju. Znači naši korisnici nam neprekidno daju povratne informacije koliko je njihov posao postao zanimljiviji, koliko im je nastava postala inovativnija. I e-twinning stvarno možemo zvati jednim prozorom u svijet zbog toga što svakakve znači, nastavne, izvan nastavne aktivnosti obogaćuje i u njih uvodi međunarodnu suradnju. Također je tu bitna suradnja s kolegama koji slično razmišljaju. Kako možete doći do tih kolega, vidjet ćemo malo kasnije, znači e-twinning vam omogućava traženje partnera po predmetima, sličnim interesima itd. Zapravo funkcionira kao svojevrsna društvena mreža. Već smo rekli da e-twinning omogućava različita stručna usavršavanja, što online, tj. Mrežnim putem, tako i fizička, znači putovanja u inozemstvo, pa ćemo i o tome malo kasnije. Već sam rekla znači da e-twinning uvijek znači promjenu načina poučavanja. Učenici su oduševljeniji sa samom nastavom, rad postaje zabavniji, uče znači projektno, dakle specifične zadatke, uče kako ih riješiti. I dakle samim time su motiviraniji kako oni, tako i učitelji koji s njima rade. Čim je riječ o portalu, znači e-twinning je prvenstveno portal, učenici jačaju vještine korištenja informacijsko-komunikacijskih tehnologija. I to je jedna zapravo od najbitnijih stvari koje treba istaknuti. Također bih istaknula da za korištenje e-twinninga ne trebaju ne znam kakve računalne vještine. Znači svaki učenik koji koristi Facebook, a vjerujem da danas skoro svi, znači malo stariji, isto tako i učitelji nas, bez problema se mogu osposobiti za korištenje e-twinninga. Privatnost smo već spomenuli, dakle odvija se kontrola registracija, tako da zapravo slobodno možete dijeliti vaš sadržaj i fotografije učenika i ostale aktivnosti. Isto tako rekli smo da se razvija kritičko mišljenje i vještine rješavanja problema. I isto tako se jačaju komunikacijske vještine i timski rad. E-twinning za korisnike ima tri razine. Već smo rekli ovaj prva razina je javni portal e-twinning.
imate gore adresu. Znači, čim posjetite ovu stranicu, već će vam se otvoriti određene mogućnosti i bez registracije. Tako da možete i sami istražiti, vidjeti da li je to nešto što bi vas zanimalo. Znači, dobijete jedan dosta dobar uvodni pregled u mogućnosti e-twinninga. A samom registracijom otvara vam se e-twinning desktop ili radna površina. Radi se zapravo o osobnom profilu korisnika. I to je taj segment društvene mreže o kojoj sam pričala. Znači, vidjet ćemo malo kasnije kako e-twinning desktop izgleda. Dosta je sličan vašem Facebook profilu, recimo. Treća razina je Twin Space. Znači, kad registrirate projekt na e-twinningu, tada vam se tek otvara Twin Space i to je zapravo platforma za objavu različitih sadržaja. Prezentacija, PDF-a, fotografija, znači svega onoga što radite s učenicima, a također omogućuje neke druge alate za komunikaciju, forume, chat itd. O Twin Space-u ćemo više govoriti zapravo u trećem webinaru. U ovom ciklusu. Evo, gospođa Grgić javlja da vidi, ali ne čuje. Znači, ponavljam, probajte na početnoj stranici. Znači, mislim da je ovaj quick info ili tako nešto da se zove. Probajte vidjeti da li vam je uključeno connect to audio. Također vam je druga opcija, audio, tab, znači u gornjem dijelu kao kartica. Znači, da kliknete na to i onda imate opciju test microphone speaker. Znači, probajte to pokušati. Evo ga, ispričavam se na digresiji. Dakle, u prva dva webinara ćemo najviše pričati o ovom javnom portalu, što vam sve nudi i pogotovo i e-twinning desktopu. A onda ćemo na trećem webinaru u ciklusu pričati o Twin Space-u. Vjerujem da to posebno zanima, znači, Twin Space vas iskusnije korisnike, zbog toga što je novi Twin Space na snazi od prošle jeseni. Tako da dosta vas ga nije još koristilo, eto pa se nadam da će vam i ovaj treći webinar u tome pomoći. Za početak ćemo kratko proći kroz postupak registracije. Vjerujem da dosta vas, koliko sam i vidjela po prijavama, nije još registrirano na portal. Dakle, odete na ovu adresu gore i kliknete na narančasti gumb register ili prijava. Isto tako bih istaknula, znači, na svim razinama e-twinninga imate na gornjem dijelu ekrana opciju za promjenu jezika. Mogu vam to odmah i pokazati, ja se nadam da neće biti tehničkih poteškoća. Evo, ja ću se sada izlogirati i vidite ovdje u gornjem dijelu ekrana možete promijeniti jezik na hrvatski. I tako je na svim razinama e-twinninga. Ako niste baš vični engleskom jeziku, to nije problem, dakle možete sve sadržaje pratiti na hrvatskom. Nakon što kliknete na ovaj narančasti gumb register, otvara vam se, dakle, sam postupak registracije. To jest, da, register kliknete kad već imate vaše korisničke podatke, to jest kad nemate, tako je, dobro sam rekla, pardon, stalno ga zapravo pratim chat, da li ima nekakvih problema sa slikom i tonom, tako da sam malo, nisam bila baš najbolje koncentrirana. Dakle, kliknete na gumb register, narančasti, i bilo bi dobro da prilikom registracije otvorite svoj e-mail račun u drugoj kartici, dakle da vam istovremeno bude otvoren. Pa evo, ako netko hoće već sad probati, može, znači sam postupak registracije. Nakon klika na gumb register, otvara vam se ekran za predregistraciju. I tu biste trebali upisati sve ove osobne podatke. Znači, za to trebate malo više vremena, pa možete onda to i iza webinara. Odaberete lozinku, znači kao kad otvarate bilo koji e-mail račun. Ne zaboravite na kraju označiti ovu kućicu da prihvaćate sve uvjete kao i kod drugih web stranica. Nakon što otvorite vaš mail,
Znači, trebali biste ga svakako provjeriti. Trebali biste potvrditi predregistraciju. Znači, bitno je da ćete vi u vašem mailu dobiti jedan link sa eTwinninga na koga ćete vi kliknuti i time potvrditi vašu predregistraciju. Tada će vas sam sustav odvesti na ove korake. Znači, vidimo sada gore, piše complete registration, znači puna registracija. Ovu predregistraciju ste dovršili. Ovdje upisujete, dakle, podatke o vašoj školi, o vama, znači kratko ćemo proći kroz ove korake. Bitno je napomenuti kod 01 Your School, to jest vaša škola, da probate zapravo naći vašu školu na ovim popisima i upotrebljavajući ove opcije tražilice. Dakle, možete odabrati zemlju, regiju, grad i tako dalje. Prvo pokušajte naći vašu školu, posebno ako znate da je netko od vaših kolega već registriran. Zašto? Zato što je jednostavno praktičnije da, na primjer, pod osnovnom školom Bukovac vidite sve vaše kolege, dakle svi djelatnici koji su registrirani, da su registrirani pod tom istom školom, tako da nema duplanja. To je isto lakše i radi toga kad budete pokretali vaše projekte kasnije. Ako niste našli školu na popisu, a probajte se malo igrati sa ovim regijama, jer korisnici prema mom iskustvu često znaju i napraviti pogrešku, pa umjesto istočnu Hrvatsku odaberu središnju, znači probajte u svakom slučaju temeljito pretražiti i onda ako ne nađete vašu školu na popisu, kliknete znači dolje što je označeno u crvenom krugu, kako bi registrirali novu školu. Znači, click here to register a new school. Drugi dio je o vama. Znači, trebali biste upisati vašu ulogu i isto tako predmete koje predajete. Ovdje možete odmah i odabrati ako želite primati novosti na vaš e-mail ili ne. Radi se o eTwinning newsletteru koji dolazi jednom mjesečno. Što se tiče Twinning preferencija, znači ovaj treći dio, Twinning preferences, ovo je jako bitno da budete što temeljitiji, znači ne morate pisati dugačko, ali da jasno opišete što radite, što predajete, što vas zanima. Radi toga što sad dolazi, sad je ključan zapravo taj segment društvene mreže, što bolje ovo pišete, to će vas vaši kolege stvarno naći na temelju sličnih interesa. A isto tako i vi ostale. Znači kad krenete pretraživati, bit će vam jasnije na što mislim. Znači ovdje biste trebali opisati vaše dosadašnje iskustvo, koji tipovi projekata vas zanimaju. Ako niste na eTwinningu radi projekata, što zapravo možete napraviti i zapravo što vas točno zanima, da li su to stručna usavršavanja, da li ste prvenstveno radi druženja, znači opišite jednostavno vašu osnovnu motivaciju za registraciju. Evo ja opet pratim chat i vidim da su problemi još uvijek sa tonom. Evo ga, ja se ispričavam, s obzirom da je riječ o gošći, tako je, što kaže i sama Josipa, evo stvarno bismo trebali riješiti problem. Evo, dakle, stali smo kod dijela gdje odabirete, gdje radite, što predajete, što vas zanima. Znači, već sam napomenula da je tu potrebno biti što temeljiti kako bi vas drugi korisnici eTwinninga mogli, ajmo reći, isfiltrirati. Znači, da bi vas mogli prepoznati kao kolege koji imaju iste interese kao i oni. Znači, tu se slobodno raspišite. Strpljiv, spašen, da, vidim ovdje da komentirate. Evo, hvala vam puno na strpljenju. Ja se nadam da će Josipa uspjeti osposobiti zvuk, jer stvarno bi bilo šteta da ne čujemo njeno iskustvo na eTwinningu. Evo, dakle, sljedeći korak kod registracije je označite kojim se jezicima služite. Tu ne trebamo posebno ništa razjašnjavati. Isto tako je posljednje pitanje,
znači dob vaših učenika, od do isto tako odaberete iz padajućeg izbornika. Na kraju kliknete za sljedeći korak. I došli smo do posljednjeg prozora, preview and validation, znači ovdje vidite što ste označili, znači na ekranu se prikazuju moji podaci. Pregledajte podatke, ako ima pogrešaka možete uvijek kliknuti na change, ako je sve u redu kliknite submit ili mislim da je na hrvatskom prijava. Vi možete uvijek te podatke poslije promijeniti u svojoj kartici profil, tako da ništa nije uklesano u kamenu, vi to možete poslije mijenjati, ažurirati i tako dalje. Znači ovime smo samo ukratko prošli proces registracije. Na ovaj gumb koji smo prije spominjali, dakle ovaj donji gumb je za registraciju, a gornji kad već imate vaše korisničke podatke, odete na gornji dio ekrana i vidite ovdje klik za prijavu. Dakle ovdje upisujete vaše korisničko ime i lozinku koju ste odabrali. Ako u nekom trenutku zaboravite lozinku, znači uvijek možete kliknuti na ovu opciju i sustav vam zatim daje novu. Kada se prijavite, znači registrirate i prijavite na e-twinning portal s vašim korisničkim podacima, tada će vam se otvoriti ovaj ekran, evo u mom slučaju ekran dobrodošlice sa vašim imenom i imate opciju da odete na desktop ili na vašu radnu površinu. Dakle, nakon klika na Go to desktop, otvara vam se ovaj drugi nivo e-twinninga koji smo spominjali, desktop ili radna površina. Oko toga ćemo se najduže zadržati danas. Dakle, putem desktopa ili radne površine možete pretraživati stručna usavršavanja, learning events, znači radi se o mrežnim edukacijama. U donjem dijelu ekrana, vidite sa strelicom, a isto tako evo za početak bih istaknula i vijesti iz Hrvatske, znači u desnom gornjem dijelu uvijek možete vidjeti najnovije vijesti za hrvatske korisnike. Znači redovno ih ažuriramo, radi se o staroj slici ekrana u ovom slučaju, pa je zato starija vijest. Idemo dakle dalje. Što vam još omogućava desktop? Evo Josipa se priključuje, izlazi i ulazi opet u sastanak. Ja se nadam da će nešto se uspjeti promijeniti i da ćemo shvatiti na koji način se može priključiti. Dakle, jedna od najvažnijih opcija i e-twinning desktopa je nalaženje partnera. Znači, korisnici koji se tek registriraju najčešće koriste tu opciju. Ne radi se samo o nalaženju partnera za vaše buduće e-twinning projekte. Znači, vi možete uspostaviti i kontakt sa drugim korisnikom kako bi usporedili vaše materijale, kako bi vidjeli na koji način vaše kolege rade, koji su njihovi komentari na njihov obrazovni sustav, na koji način motiviraju učenike. Znači kao na svakoj pravoj društvenoj mreži vi možete razmjenjivati, komentirati i ostalo. Što se tiče nalaženja partnera, naravno možete i to, bez obzira radi li se o vašim budućim Erasmus Plus projektima koje pokrećete ili o e-twinning projektima. Već smo rekli da je e-twinning u sklopu programa Erasmus Plus, dakle oni su potpuno kompatibilni, a e-twinning obično zovemo jednom light verzijom, znači online verzijom projekata u sklopu Erasmus Plusa. Znači puno je fleksibilniji, nema toliko papirologije, naravno jer sve obavljate putem interneta. Naći partnere možete na vašem e-twinning desktopu pomoću Find e-twinners opcije i nađi e-twinere ako ste odabrali hrvatski. Evo ja ću se vratiti samo na cijeli ekran, to vam je znači upravo ovdje. Na sljedećem slajdu vam je izrezan taj dio. I zatim možete, otvara vam se
tražilica i zatim možete po predmetima dobi učenika, sjećate se, znači sve ono što ste i vi sami upisivali kad ste se registrirali, znači po tim parametrima možete pretraživati i ostale članove. Vidimo ovdje, izašli su nam neki rezultati, samim time što sam bila probno utipkala članom i kao predmet, znači izašlo mi je 1000 rezultata i vidimo kako to izgleda. Znači imamo korisničko ime, imamo znači predmete kojima se taj korisnik koje podučava ili koji ga zanimaju i znači klikom na ime korisnika vidimo onda njegove detalje. Isto tako, vratit ću se još na ovaj cjeloviti prikaz. Imamo rubriku projekti, projects. Isto tako nam se otvara tražilica po različitim parametrima i možemo pretraživati projekte koji su em aktivni, em zatvoreni, ali svakako možete i putem sličnih projekata, ako imate neku ideju, možete potražiti koji slični projekti su bili aktivni ili su trenutno aktivni, isto tako doći do njihovih osnivača. Znači imate dva načina, putem projekata ili putem samih korisnika. Što se tiče tražilice korisnika, evo i tu detaljnije kako to izgleda, znači vidimo ove različite parametre putem kojih možete pretraživati. Isto tako, ako vi znate ime i prezime korisnika odmah, da je vaš kolega registriran na eTwinning, možete ga pretražiti ovdje gore. Kada dođemo do određenog korisnika, bilo putem projekata ili direktno putem tražilice pa nam izađe kao rezultat, ovdje se prikazala moja kolegica, dakle ona nam je ispala kao rezultat našeg traženja i onda je možemo dodati u svoje kontakte sa ovim plusićem u desnom dijelu ekrana. Znači oblačić i plus sa strane, znači time je dodajemo u kontakte. Zašto je važno to dodavanje u kontakte? Zbog toga što time vi stvarate svoju vlastitu mrežu na eTwinningu, mrežu korisnika koji su u vašim kontaktima i onda kad budete pokretali vaš vlastiti projekt možete dodati kao partnere samo osobe koje su u vašim kontaktima. Naravno vi nekoga u kontakte možete dodati u bilo kojem trenutku, ali za početak je vrlo dobro da steknete određene kontakte u inozemstvu sa kolegama s kojima vas vežu slični interesi. Vi možete uvijek pretražiti vaše kontakte, znači u rubrici profil. Evo vraćam se ovdje na ovaj cjeloviti prikaz desktopa, dakle u rubrici profil u kartici, ovoj trećoj slijeva, znači kliknete na nju i otvara vam se pregled kontakata, znači vidjet ćete na samom ekranu i tu možete vidjeti listu vaših aktivnih kontakata, neaktivnih, znači korisnika koji se nisu duže vrijeme registrirali, a isto tako i pending, znači to su oni korisnici kojima ste vi poslali zahtjev, a oni vam još nisu odobrili. Znači svaki put kad netko pošalje vama zahtjev za kontakt ili vi drugom korisniku, uvijek je potreban taj drugi korak odobravanja kontakta. Time se isto čuva sigurnost na neki način, dakle da vas ovaj drugi korisnik stvarno odobri i da vas želi u svojoj mreži. Zahtjeve odobravate klikom na obavijest ili notifications na početnoj stranici desktopa. Isto tako ćemo se vratiti. Evo, notifications su vam vidljive uvijek, znači čim otvorite desktop u gornjem desnom kutu ekrana, znači ovaj plavi prozorčić. Znači tu imate pregled ko vas je dodao, koga ste vi, pa još čekate itd. Isto tako vidimo ovdje kod pregleda kontakata da je moguće poslati poruku tom kontaktu ili ga naknadno i izbrisati. Kad šaljete zahtjev za kontakt, svakako se preporučuje ujedno i slanje poruke. Vidjet ćemo malo kasnije kako to na najlakši način radite, zbog toga da jednostavno drugi korisnik vas malo bolje upozna, da sazna zašto ste mu uopće poslali zahtjev, što vam je kod njega bilo posebno zanimljivo i zašto ga kontaktirate. Znači time potičete zapravo onda buduću suradnju i buduću razmjenu mišljenja i materijala. Evo ga, vraćam se samo
samo malo na ekran, znači opet nam se netko čuje, pa ću samo... Evo ga, još jednom koristim priliku da ponovim detaljnije i ovu tražilicu, znači kako izgleda za traženje projekata. Rekli smo da možete, što se tiče traženja partnera, ići na tražilicu projekata ili tražilicu korisnika. Ovako izgleda sama tražilica projekata. Znači vidimo po opisu, predmetima, imate zasebno i strukovne predmete do obučenika i jezik. Ako pronađete neki projekt koji vam je zanimljiv, možete poslati poruku osnivačima. Osnivači vas zatim trebaju isto tako odobriti kao i kod zahtjeva za kontakt. Dakle, vidjet ćemo sada kako to izgleda. Dakle, otvaramo tražilicu projekata. Recimo da me zanimaju projekti iz biologije. I recimo da se želim priključiti evo ovom francuskom projektu. Ovdje su njegove poruke, znači odmah gore. Kliknem na njih. I vidite da postoji već jako puno poruka vaših kolega koji ste isto tako žele priključiti. Znači to je standardni postupak. Možete isto tako i napisati da želite zapravo za početak promatrati, da ste novi korisnik, da želite vidjeti kako to funkcionira i u većini slučajeva će vas osnivači odobriti da pristupite svim materijalima projekta. Isto tako bih istaknula i sobe za učitelje koje su korisne za komunikaciju među korisnicima. Vidimo ovdje naš stari ovaj toolbar, to jest ovu alatnu traku na desktopu. Znači idemo zapravo redom po opcijama, sad smo na sobama za učitelje ili teacher zooms. Kada kliknete na njih, isto tako ih možete pretražiti. Ja sam ovdje namjerno stavila u tražilicu hrvatski e-twinning, zbog toga što vam preporučamo svakako da se priključite ovoj sobi. Dakle, da kliknete na Join Room, tada vas administrator te sobe odobrava, znači odobrava vaše sudjelovanje. To se obično zbiva jako brzo. Dakle, u toj sobi možete razmjenjivati iskustva sa ostalim e-twinerima u Hrvatskoj, a isto tako preporučujemo i sobu Hrvatski Comenius. Znači, rekli smo da je Comenius pod program u sklopu programa za cjeloživotno učenje koje je zapravo završio pretprošle godine, ali Comenius nekako kao brand još uvijek živi u sklopu programa Erasmus Plus, tako da tu možete vidjeti i neke novije komentare korisnika. Evo, svakako vas pozivamo da potražite po nekim ključnim riječima, sigurno ćete naći još mnogo drugih soba na zanimljive teme. Rekli smo već da što god ste napisali tijekom registracije da se može mijenjati, pa evo idemo vidjeti na koji način to možete napraviti. Dakle, na vašoj e-twinning radnoj površini klikate na profil, to je profile, i zatim kliknete opciju edit profile ili uredi. Onda vam se otvaraju vam se opcije za mijenjanje vaših osobnih podataka, vaših interesa i svega što ste upisivali tijekom registracije. Istaknula bih posebno ovdje ovu rubriku My Twinning Life, to jest moj e-twinning život. Ovdje vi možete naznačiti da li ste spremni za e-twinning projekt. Znači ne morate nužno biti odmah spremni tijekom registracije. Evo javlja nam se Josipa, meni je stvarno žao da što nije uspjelo ovaj put njeno sudjelovanje, ali svakako ćemo imati u vidu za jedan od sljedećih webinara. Dakle, možete ovdje označiti spremnost za sudjelovanje u e-twinning projektu, znači yes ili no, a isto tako i vašu raspoloživost za e-twinning plus partnerstvo. Vidjet ćemo poslije što je e-twinning plus. Znači ove dvije opcije možete sami
odabrati. Ovaj e-twinning journal, znači dnevnik, isto tako dosta kolega koristi kako bi objavili svoje trenutne aktivnosti. Naprimjer, da je njihov projekt dobio nagradu, da im je odobreno sponzorstvo ili financijska sredstva za određene aktivnosti, što rade s učenicima, što im je posebno zanimljivo. Dakle, ovo isto kao postanje na Facebooku, znači to vam nekako podiže popularnost jer onda nekako istječete brže mrežu kontakata koji će pratiti vaše aktivnosti. Vraćamo se i eTwinning Plusu, znači mogli ste označiti raspoloživost na vašem desktopu. Ovdje sam vam stavila direktan link na eTwinning Plus pa ćete moći istražiti i sami o čemu se radi. Ova prezentacija će vam biti dostupna, ja ću poslati svima prijavljenima i link gdje je mogu pogledati, a eTwinning Plus se zapravo odnosi na proširenje eTwinninga. Znači za sada su tu zemlje Armenija, Azerbejdžan, Gruzija, Moldova, Ukrajina i Tunis. Dosta je zanimljivo zapravo recimo surađivati sa učenicima, znači vaši učenici s učenicima iz Tunisa. Znači tu je onda su brojne kulturalne razlike, jača se tolerancija. Znači ako želite krenuti u tom smjeru sa takvim sličnim temama, svakako vam preporučamo da označite raspoloživo za eTwinning Plus. Znači možete tu puno toga još dobiti u samoj suradnji. Za sada je pravilo tako da u projektu mogu sudjelovati minimalno dvije eTwinning škole i jedna eTwinning Plus škola. Zapravo za bilo koji eTwinning projekt je potrebne su dvije škole iz dvije različite države, a također su nam od prošle jeseni dostupni i nacionalni eTwinning projekti. Znači do sada je uvijek bilo potrebno barem dva zapravo korisnika iz dvije različite države. Sada to i nije više nužan uvjet. Od ove školske godine moguća je i suradnja između kolega iz iste države, znači u našem slučaju iz Hrvatske. Više informacija moći ćete pronaći na ovom linku. A Josipa Blagus nam je ovdje isto, znači njen doprinos je dragocjen upravo radi toga što je ona jedna od osnivača prvog nacionalnog eTwinning projekta. Moj grad, moja škola, moj razred. Dakle, učenici iz različitih škola u Hrvatskoj su se ujedinili u ovom projektu i pišu o specifičnostima svoga grada, svoje škole, svog slobodnog vremena. Isto tako u planiranju projekta, znači kako i eTwinning, tako i Erasmus Plus, ako ga planirate prijavljivati, mogu vam poslužiti mrežne edukacije. Već smo govorili da nam eTwinning pruža različite mogućnosti stručnog usavršavanja. Ovi oblici stručnog usavršavanja su online, dakle odvijaju se putem interneta. Neke od prošlih tema su Global Education in eTwinning, Learning Outside the Classroom, Responsible Use of the Internet. Samo znači da dobijete određenu ideju koje se teme vrte. A isto tako na ovom linku ćete moći pronaći, osim na vašem eTwinning desktopu, znači vidite direktno koje su u ponudi, a isto tako možete i putem ovog direktnog linka. Naglašavam da je ponuda trenutno zatvorena do veljače, znači kako su bili i praznici, znači u veljači ćete dobiti novi ažurirani popis. Na mrežne edukacije se prijavljujete putem desktopa, vrlo jednostavno, znači kod svake teme piše apply i klikom na to se zapravo vam se odobrava sudjelovanje. Isto tako vam savjetujem da požurite, ove mrežne edukacije su vrlo popularne, pa ako vidite da vas nešto zanima, odmah se prijavite. Uvijek je bitno i vidjeti zapravo kad se otvaraju aplikacije, znači kod svake teme, znači vidite applications open i datum, dakle od tog datuma nadalje je moguća prijava, a teme se objavljuju puno ranije. Evo vidjela sam jedna od sudionica je isto tako napomenula da se dobivaju potvrde, tako je, to je dosta važno. Edukacije vode istaknuti stručnjaci, većinom su na engleskom, a isto tako se zna desiti da je barem jednog godišnje i poneka na hrvatskom, tako da evo pratite ponudu na vašem desktopu. A sad krećemo na
jedan od popularnijih segmenata e-tweeninga za naše korisnike, znači imamo puno prijava za to. Radi se o e-tweening mobilnostima. Znači najopćenitiji uvjet za njih je da korisnik bude registriran. A onda u njihovom opisu možete vidjeti za koje je profile korisnika, za koje je razinu iskustva i čak i za koje interese sukladno temi. Znači mi nudimo svake godine određen broj radionica profesionalnog usavršavanja, seminara ili konferencija. Objavljujemo ih na našim mrežnim stranicama www.mobilnost.hr i isto tako na e-tweening portalu vidjeli ste onaj dio vijesti iz Hrvatske. Isto tako sam vam ovdje stavila direktan link na kalendar usavršavanja za 2015. godinu. Pa ćemo ga sada zajedno ići pogledati. Da vidimo, super, otvorio je. Evo ga, znači tu smo dakle na ovom linku koji vam je direktni u samoj prezentaciji i tu vidimo okvirni kalendar e-tweening mobilnosti za 2015. godinu. Pozivamo vas da svakako pratite ovu ponudu, znači mi je neprekidno ažuriramo. Naši kolege iz drugih nacionalnih službi su organizatori, tako da čim dobijemo od njih najnovije informacije mi ažuriramo ovu tablicu, a također bih istaknula da je i Hrvatska nacionalna služba organizator za ovu godinu. Vidite ovdje, znači 15. do 17. listopada održat će se slavenski kontaktni seminar u Dubrovniku. Za sada je kvota znači 8 hrvatskih korisnika, ciljanu skupinu ćemo odrediti naknadno, znači za koga je točno namijenjeno kao i temu. Zapravo su vam ta dva segmenta najvažnija u odabiru usavršavanja. Vidite za početak godine da je već to dosta ažurirano, mora biti, zbog toga što ćemo prvi rok za prijavu, tj. Prvi termin objave natječaja imati u prvoj polovici veljače 2015. godine. Tako da evo, u prvoj polovici godine će i biti na ponudi najveći dio usavršavanja, pa možete poslije u miru pogledati što vas zanima i zapravo što je za vašu ciljanu skupinu. Vidite da je radni jezik većinom engleski, molim vas nemojte se obeshrabriti, znači po iskustvima od kolega hrvatski korisnici su zapravo jedni od najstručnijih, najvještijih u korištenju engleskog jezika, tako da eto možda smo u Hrvatskoj malo kritični što se tiče korištenja našeg engleskog, ali gledano komparativno sa drugim državama je sve skoro pa savršeno, tako da nemojte se, ne treba tu sad C2 razina engleskog, znači bez brige sigurno ćete se snaći. Evo imam tu pitanja kako se prijaviti, evo znači čekajmo natječaj, u prvoj polovici veljače bit će objavljen natječaj, on se objavljuje dakle uvijek ovdje na glavnoj stranici mobilnost.hr u rubrici natječaj. Dakle, vidimo ovdje jedan je bio objavljen prošle godine u 9. mjesecu, to ovako izgleda. Evo, kliknut ću recimo na ovaj prošli. I vidite ovdje popis događanja za koje se otvara natječaj i ono što trebate je zapravo ispuniti kratku prijavu. Radi se o dokumentu u Wordu od par stranica, nije ništa prekomplicirano. I isto tako priložiti vaš motivacijski privitak kojim opisujete vaš rad i kojim zapravo nam pokazujete kako će sudjelovanje na toj mobilnosti poboljšati vaše vještine, znači kvalitetu vaše nastave. Zašto vam je zapravo sudjelovanje na određenoj radionici ili seminaru potrebno, ukratko. Isto tako bih istaknula, znači mi imamo stranicu e-tweening.hr za hrvatske korisnike. Ako ovo utipkate dobijete direktni ulaz na hrvatske stranice za e-tweening. Vidite, znači te stranice su isto u sklopu agencijskih stranica, ali ovo vam je zapravo direktan link e-tweening.hr. Tako da ovdje, evo, tu vam se nalazi taj kalendar, ovdje možete vidjeti pravila za mobilnosti, kako odabiremo kandidate, evo svakako pozivam vas da istražite ove dijelove i ove kategorije.
Vraćamo se dakle na našu prezentaciju. Josipa Blagus, koja nam se trebala priključiti, isto tako bila na radionici u Portugalu, pa nam je bila ideja zapravo da nam prenese svoje iskustva zbog toga što je oduševljena sa radionicom i većinom, znači, od naših korisnika dobivamo najbolje povratne informacije, jer jednostavno tamo iz prve ruke vidite kako rade vaši kolege, upoznate se, znači steknete korisne kontakte za budućnost, jako puno je Erasmus Plus projekata i twinning projekata se počne upravo tamo, znači osobnim kontaktom. Svakako bih istaknula taj osobni kontakt prije nego zapravo online, jer jednostavno je dokazano da je lakše pronaći na taj način kolege sličnih interesa, da je lakša kasnija suradnja. Tako da evo, svakako se prijavite. Imate znači u onoj tablici kvote za hrvatske korisnike, tako da vidite odmah i koliko primamo na svaki program. I eto, želimo vam sreću i svakako ćemo kasnije vam objaviti naše kontakte, pa nas možete pitati za sve što vas bude dodatno zanimalo. A isto tako, evo, prelazimo na još jedan oblik online edukacije, to su e-twinning webinari. Imamo webinare na engleskom jeziku u organizaciji središnje službe za podršku i twinningu u Briselu i tu sam vam navela direktan link. Znači, to je slično mrežnim edukacijama, samo što mrežne edukacije traju malo duže, zapravo dosta, jer u trajanju su od 2 tjedna. Sve skupa, samo što vi dobijete konkretne zadatke koje onda rješavate u vašem vlastitom vremenu. Znači, imate par dana za svaki konkretan zadatak i onda prilagodite vašem slobodnom vremenu. Webinari su, evo, kao što i ovaj na hrvatskom, tako možete ih slušati i na engleskom, teme su vrlo zanimljive, vode ih ili istaknuti stručnjaci na e-twinningu i praktičari ili kolege iz drugih nacionalnih službi, tako da evo, sigurno možete naći nešto zanimljivo. Što se tiče webinara za hrvatske korisnike, ovo vam je zapravo jako bitan link i bez da vam šaljem naknadno mailom, evo, to je taj link zapravo kojeg trebate pratiti, ovaj prvi, ovogodišnji webinari, zbog toga što tu objavljujemo sve prezentacije i sve snimke. Znači, moći ćete poslušati snimku ovog webinara, preporučiti vašim kolegama koji nisu mogli stići danas i isto tako i preuzeti prezentaciju na vaše računalo. Isto tako vas pozivam da pratite prošlogodišnje webinare na ovom posljednjem linku, isto tako snimke, prezentacije, imali smo jako puno zanimljivih tema i u 2014. Webinari inače vode naši e-twinning ambasadori ili znači kolege iz nacionalne službe i ja. Isto tako u veljači planiramo, to će biti pod ovim linkom ovogodišnjih webinara, znači tu ćemo objavljivati i najave. Planiramo u veljači webinar na temu pisanja kvalitetne prijave za e-twinning mobilnost, dakle to je ono što vas je i najviše zanimalo, do sada vidjela sam dosta pitanja u chatu. Znači, imat ćete webinar posvećen upravo tome, kako napisati kvalitetnu prijavu, što ocjenjujemo, što tražimo, znači kako biste povećali vaše šanse za odabir. Što se tiče mobilnosti, evo još samo jedan podatak koji sam propustila ranije reći. Dakle, svi troškovi su vam pokriveni, ako ste se to pitali, dakle 500 eura za put dobivate maksimalno, ali svima je do sada to bilo dovoljno kako bi došli do odredišta, a životne troškove, dakle kotizaciju, smještaj, puni pansion, mi rješavamo direktno s organizatorom. Znači, put si vi sami zapravo planirate i u tu svrhu mi sklapamo s vama ugovor, to je sa vašom ustanovom, ne s vama osobno. Isplaćujemo vam tih prvo 300 eura, pa onda po odobravanju završnog izvješća po vašim realnim troškovima. Znači, ali maksimalno 500 možete potrošiti. Završno izvješće možete vidjeti više detalja na onoj stranici twinning.hr.
Znači imate baš kategoriju, upute za pisanje završnog izvješća, kao i sve što je vezano za e-twinning, vrlo je fleksibilno, nema puno papirologije, znači možete i sami kasnije istražiti. Nas zapravo zanima što ste naučili na seminaru ili radionici koje ste odabrali, na koji način ćete širiti stečena znanja, to su na neki način najvažniji elementi izvješća. Također bih jedna od posljednjih poruka korisnicima je ta, znači opet se vraćam i na onaj početak, sve vaše aktivnosti su vrijedne i prikladne za e-twinning. Znači prenesite ono što radite u vašoj školi sa učenicima na e-twinning, uvedite u vaš posao, u vašu nastavu, razmjenu sa barem jednim kolegom jer ćete time stvarno dobiti dodanu vrijednost, širit ćete vaše rezultate, postat ćete inspiracija ostalim korisnicima, a isto tako i vaši učenici će dobiti jednu širinu, vidjet će kako njihovi vršnjaci žive, čime se bave u inozemstvu, koristit će strane jezike, rješavat će konkretne projektne zadatke. Isto tako je na e-twinningu značajna i međupredmetna suradnja. Niti jedan e-twinning projekt, vidjeli smo iz onih primjera, nije konkretno vezan samo za jedan predmet, znači tu je uvijek uključen i strani jezik, jer jednostavno njime komuniciramo, informatika, isto tako i određeni drugi predmeti kojima se bavi specifičan projekt. Vi ste zapravo na e-twinningu u pozitivnom smislu izloženi, znači vaše aktivnosti vi naravno odlučujete hoćete li ih objaviti ili ne, ali ukoliko ih objavite, te aktivnosti su sigurne, znači neće biti zlouporabljene s bilo koje strane izvan vrtića ili škola, a isto tako ste potencijalni dobitnik nacionalne oznake kvalitete europske i europskih e-twinning nagrada. Dakle, sve što radite možete dobiti određeno priznanje, vaši učenici će sigurno biti sretni da je njihov rad priznat i isto tako će vas na temelju vaših projektnih aktivnosti i ostali korisnici sigurno kontaktirate kako biste nadogradili vaše projektne ideje u neki budući malo možda razrađeniji projekt. Za kraj bih htjela samo istaknuti, znači za nacionalnu oznaku kvalitete možete se prijavljivati cijele godine, do kraja listopada je dodjeljujemo. Europska oznaka kvalitete znači dodjeljuje se automatski krajem godine, a također imamo i nacionalne nagrade Komec, uvijek ih dodjeljujemo krajem godine i nagrade su obično i e-twinning mobilnosti, dakle za dobitnike najkvalitetnijih projekata osigurana su putovanja u inozemstvo na radionice ili seminare koje odaberu. Slične stvari sa europskim nagradama, dakle isto imate priliku putovati u Brisel i upoznati vaše kolege koji su također dobitnici. Da, sumiramo na kraju, dakle e-twinning u školi vam nudi razvoj kurikuluma, razvoj međupredmetne suradnje, također to je vrlo jasno naglasiti. Također njime povećavate internacionalizaciju, naravno vaša nastava postaje kvalitetnija, ustanova se razvija u smislu međunarodne suradnje. Što se tiče stručnog usavršavanja, karakteristične su mrežne edukacije koje smo vidjeli na različite teme, a isto tako bih istaknula i fizičke mobilnosti. Možete steći početno iskustvo u projektima, znači e-twinning je vrlo fleksibilan i možete to iskoristiti, znači da jednu aktivnost razvijete kao mali projektić koji ste inače radili pa sada jednostavno želite podijeliti sa još jednim kolegom, sa još jednim razredom na primjer u inozemstvu i time zapravo možete nadograđivati vaše aktivnosti za jedan budući, ajmo reći, pravi projekt, Erasmus Plus ili možda financiran iz nekog drugog programa. Znači e-twinning vam svakako to nudi, možete iskoristiti njegovu fleksibilnost i alate koje vam nudi za komunikaciju s partnerima. Za kraj naši kontakti, većinu sam već spomenula, osim naše mail adrese, radi se o e-twinning@mobilnost.hr, tako glasi, pa nam se možete
svakodnevno javiti za sve upite i dodatne informacije. E-twinning portal, vjerujem da već znate, www.etwinning.net i e-twinning na stranicama agencije, znači zajedno smo ga posjetili, samo umjesto net utipkate HR. Evo, ja bih vam zahvalila prvenstveno na strpljenju. Evo, ja sam imala malo ovoga slabih trenutaka kad sam se pitala, joj, bez Josipe, kako će to izgledati. Evo, ja se stvarno ovoga nadam da ćemo za sljedeći put uspjeti osigurati njeno sudjelovanje i da sve funkcionira. Jer sam svjesna toga da želite naravno čuti primjere iz prve ruke. Znači, kako je određeni korisnik doživio e-twinning, koji su njezini počeci na e-twinningu. I znači sve ostalo što vas sigurno zanima. Tako da evo, pokušat ćemo to osigurati za sljedeći put. Ja sam vam ispričala ovako malo tehnički kako to sve izgleda. Evo, hvala vam stvarno na dobrim povratnim informacijama. Ja ću sada evo izaći iz dijeljenja ekrana pa ću vidjeti da li je bilo nekih pitanja jer ih nisam baš mogla sve pratiti na ovaj način. Evo, pozdrav svima koji će se sada isključiti. Evo, ja ću samo ukratko proći kroz pitanja da vidim. Mislim da je bilo u jednom momentu kad smo pričali o mobilnostima. Evo, gospođa Kristek pita, znači smije li koristiti prezentaciju? Naravno da da, znači sve prezentacije će biti na onom linku ovogodišnji webinari. Još ću vam svima i poslati za svaki slučaj da ne tražite u prezentaciji, znači tamo možete sve PPT-ove, to jest PDF-ove ili pretvaramo kako bi bili lakši. Znači sve PDF-ove možete koristiti, a isto tako ako želite vi sami možda poneki izbrisati ili nešto dodati, mogu vam poslati PowerPoint. Tako da samo mi se javite na onaj mail. Evo ga, da, znači vezano za mobilnosti, vidim da je tu bilo pitanje u vezi natječaja, ali vidim da je gospođa Leoš Drnjević već odgovorila, koja je dosta iskusna i prati. Što se tiče edukacije u Slavoniji, pa evo planiramo u dogledno vrijeme Osijek, tako da evo saznaćete u svakom slučaju, trudimo se decentralizirati aktivnost, da ne bude sve u Zagrebu, nego da evo ipak putujemo po Hrvatskoj, tako da saznaćete kada nešto takvo bude. Evo vidim pohvale što se tiče mrežnih edukacija, super, evo drago mi je da ste prepoznali, stvarno su hrvatski korisnici jedni od češćih sudionika na mrežnim edukacijama, jako nam je dobra statistika i drago nam je da ste prihvatili taj oblik edukacije. Evo ga, već vidim što se tiče projekata, da ste isto vi sami, evo hvala vam, ovi iskusni sudionici pomažu početnicima, tako da vidim da ste već sve sami razjasnili. Kažem, ako još imate pitanja što se tiče dodavanja kontakata, znači bilo kojeg segmenta koje smo pričali, slobodno nam se javite. Eto ga, još scrollam na gore da vidim ima li još nekih pitanja na koje nismo odgovorili. Evo ga, znači Josipa dok je sudjelovala, evo znači njeno iskustvo je stvarno ovoga dobro dođe. Evo, podijelila je sa svima, ja se nadam da ste to vidjeli, ovaj link European Schoolnet Academy. European Schoolnet je zapravo organizacija koja vodi e-twinning, zapravo koja tehnički ga održava i puni sa sadržajem, tako da oni su nam partneri i oni isto tako nude jako dobre edukacije na engleskom jeziku i Josipa je s vama podijelila link. Evo ga, mislim da je to. Ostala pitanja su nažalost vezana za tehničke poteškoće, tek sad vidim koliko vas je imalo problema. Evo, nadam se da će sljedeći put sve raditi kao što i inače radi. Još vas jednom pozdravljam i vidimo se dakle krajem tjedna 30. siječnja na drugom webinaru. Priključit će nam se svakako Lidija Kralj i evo s obzirom da sam ja tako puno pričala o ovom prvom webinaru, u drugom ćemo svakako ugostiti Lidiju.
Lidiju, a nastojat ćemo i Josipu s obzirom da nije imala priliku danas. Evo, pozdrav svima i vidimo se kroz nekoliko dana.